Evo sad smo u Skričevom gruntu. Ovo je gospodin Josip i Pozdrav. pozdrav svima. S njim ćemo malo pričati nakon što gledamo malo. Natalija je rekla da stvarno ima nešto za vidjeti tu. Neka muzej. Tu ćemo tu. Dobar dan. Dobar dan. Šta Natalija? I'm speechless. Nemam šta reći, nevjerojatno mjesto. Znači, ne mogu zavjerovati da ovo postoji. Ono, kupili smo sebi noćenje u muzeju. Ima i Hollywood šauku. Obično u muzeju kupuješ kartu i za 2 sata moraš van, a to stvara možeš prespavati. Da. Čekaj, tu vidiš šta ima unutra, ono. Ne mogu. Ajde, ti ćeš me voditi onda. Ne moraju, samo ovaj mora. Ti. Wow. Wow. Baš kada je Pavlo u muzeju. Look at this. Nije dobro. This is an unbelievable place. Predobro. Look at this. Cupboard. It's probably 200 years old. Look at the cups. Vidi strop. Wow, nevjerojatno čovječe. It's absolutely unbelievable. Ajde, idemo kupiti narodne nošnje. Možda ćemo na taonu potražiti, naći ćemo svašta. Nevjerojatno čovječe. Evo, spavamo večeras u muzeju. Okay, comes in the kitchen. You will not believe. You cannot believe it. Oh, look at this. Look at this beauty. Baby Homo. Oh. Ručni rad, zvuk ti ručni rad. Gledaj.